U dalekim, maglom obavijenim krajevima iza Karpata, u zemlji koju su kroničari zvali Bijela Hrvatska, počinje priča o narodu čije ime odzvanja stoljećima, Hrvati. Prije nego što smo zakoračili na obale Jadrana, prije nego što su naši knezovi nosili krune i naši gradovi postajali tvrđave, postojala je domovina iz koje smo krenuli. Nije to bila država u današnjem smislu. Bila je to zemlja predanja, rijeka i planina, gdje su naši preci živjeli između današnjeg juga Poljske, zapadne Ukrajine i dijelova Češke. Tamo su kroničari 10. stoljeća, poput bizantskog cara Konstantina VII, bilježili ime koje danas nosimo. Bijeli Hrvati. Zašto bijeli? U slavenskoj tradiciji, bijelo nije samo boja. To je simbol zapada, svjetla, dostojanstva. Nasuprot tome, crna je bila simbol juga, sjene i prošlosti. Pa tako, Bijela Hrvatska nije samo naziv mjesta, to je priča o narodu u pokretu, o onima koji su gledali prema novom početku. Nitko ne zna točno zašto su krenuli prema jugu. Jesu li ih na to natjerali ratovi? Glad? Ili vizija boljeg života pod suncem dalmatinskog neba? Jedna skupina Hrvata, prema predaji, poslušala je poziv bizantskog cara i krenula prema današnjoj Hrvatskoj, kroz guste šume, preko planina, noseći sa sobom jezik, vjeru, običaje i sjećanje na izgubljenu domovinu. A oni koji su ostali? Povijest ih je polako pokrila tišinom. Nema spomenika, nema gradova s tim imenom. Tek pokoji zapis, mit i legenda. No postoje tragovi, u jeziku, u starim toponimima, u vinima koji i danas povezuju slavenske narode srednje Europe s nama. Bijeli Hrvati možda nisu sačuvani kao politička sila, ali kao korijen, kao prva iskrica onoga što danas jesmo, oni žive i dalje. Jer svaki narod nosi u sebi priču o svom dolasku, a ova naša priča počinje ne na Jadranu, već u hladnim, zaboravljenim šumama iza obzora. I tamo negdje, u daljini, još uvijek možda šumi ime koje smo nekad svi zajedno nosili. Hrvati, sinovi bijele zemlje.